Hvala vam što ste došli. Um, odlučio sam sazvat obratice javnosti ovaj, nakon ove jučerašnje utakmice. Stavit vam se na raspolaganje za sva pitanja. Bilo je poziva, bilo je pitanja sinoć. Nakon one kratko, nakon utakmice nije bilo prostora za sabrat sve emocije. Pa prespavati, ko je spavao, ko nije, nisam imao priliku baš spavati, pa onda možda sutra bi trebali ovo, razgovarati nakon prespavane noći, ali dobro, došao je novi dan. Htio sam vas upoznati sa određenim stvarima, da krenuli smo putem, kako sam rekao danas, i ako sam dobro izbrojao stot ili sto prvi dan, pa je onda to simbolično ovo, što je to što smo napravili sto dana, čvrsto stati i nastaviti putem kojim smo krenuli u ono što će vas najviše zanimati to je sportski dio sportski rezultat nekako uvijek ne volim pričati o problemima ne volim biti pesimist nažalost ostaje jedna gorčina jedan gorak okus nakon ovog jučerašnjeg poraza kad živite jedan projekt kad živite jednu ideju i viziju izgubiti i ispasti ostavlja jedan gorak okus i tugu ali moramo svi dići glavu krenuti nastaviti dalje to ono što, što je postavljeno pod, pred nas kao imperativ i u stvari moramo naglasiti da jedan, jedan esterac ili jedna promašena prilika ne može skrenuti, skrenuti nas sa puta na kojem smo čvrsto krenuli i odlučili ići. Zahvaliti se apsolutno našim navijačima jer ostaje ureza nam je slika od sinoć kada sjedimo svi pola sata poslije na poljudu i ljudi s nevjericom sjede i čekaju što je to što će biti sutra. Moramo nastaviti dalje. Često će ljudi reći da, to već predugo traje, ali moramo ustrajati, moramo svi zajedno vjerovati u bolje sutra i u stvari stvari koje su pred nama, konkretne stvari koje smo započeli, koje ću vam se sada samo kratko dotaknuti određenih stvari, što je to što mi radimo, konkretno nije samo sportski rezultat, odnosno onaj sportski segment koji na terenu vidimo. Jel? Uh, ono što me veseli, ono što mi je drago, da su da je Torcida prepoznala našu želju, uh, našu borbenost, uh, da je podržala taj naš pravi put i u stvari ono što je vikala Hajdučko srce, to je nešto što nam treba biti pravi put za dalje. Uh, kao što sam rekao, sportski rezultat, uh, rezultati na terenu su jedno ono što svi mi u kodnačnici vidimo, je taj rezultat ali puno je stvari koje smo započeli puno je stvari koje radimo mogu samo neke ovdje ovako spomenuti to su od po ulaganja u infrastrukturu vidjeli ste svi ste dobili informaciju tokom ovog tjedna gdje smo uspjeli uz angažman svih dobrih i prijatelja i sponzora opremiti našu slačionicu seniorske momčadi. U tom smjeru ćemo i dalje nastaviti. Ono što nam je želja to je izgradnja dalje infrastrukture, odnosno terena. E, Bićete upoznati u skorom, e, u skorom, vremenu o projektu koji smo svi započeli, to je veliki projekt internata. E, ubrzo kroz desetak, 15 dana ćete dobiti informaciju o čemu se radi. E, Mnogo je tu još stvari, od omladinske škole dolazili su do vas informacije, znači mijenjaju se stvari, radi se na edukaciji trenera, na promjenama i tako dalje. Ono što je u stvari naša budućnost i na čemu ćemo nasloniti i naslanjamo cijelu našu priču, to je omladinska škola. Unapređenje zdravstvene službe, suradnja sa fakultetima, sveučilištima, suradnja u odnosima pre, sa UEF-om, sa Hrvatskim nogometnim savezom, Županijskim savezom, sami odnosi s javnošću koje ćemo nastojati popraviti i tako dalje. Puno je stvari koje, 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 smo započeli i o svim tim segmentima te ćete s vremenom i na vrijeme biti, biti upoznati. Evo, to je ovako za kratak uvod, stavljam vam se sad na raspolaganje. Ako imate pitanja, pretpostavljam da će najviše pitanja biti na ovom sportskom segmentu, pa što možemo. Prvo pitanje je angažman znači šefa škole Gojuna. Htio e, bih da mi odgovorite na pitanje vezano za njegovo imanje, odnosno njegovo nemanje potrebne licence. To je jedno. I drugo pitanje je vezano za angažman trenera u omladinskoj školi. E, koji, je li ih Gojom predložio? što se tiče a, njegove licence on je završio fakultet i po samim usklađivanju pro licence i a, hrvatskog a, odnosno kineziološkog fakulteta on praktički a, vi imate određeni broj ljudi koji po godini upisuje i može dobiti pro licencu Njemu za njegov rad zadnje dvije godine nije bila potrebna prolicenca, on da bi je dobio mora odslušati odnosno mora prijaviti dvije godine odslušati mora proći vrijeme da bi stekao on ima uvjete ali da bi stekao i dobio prolicencu dvije godine mora proći. On će u prosincu dobiti privremenu prolicencu zato je stekao uvjete završavanjem fakulteta što se tiče odabira trenera svi smo na tome radili i on je jedan od tih koji je sudjelovao u samom odabiru širi tim ljudi je na tome radio drugo pitanje bliži se kraj, kraj prijelaznog roka što će se događati u ovim preostalim danima odnosno što nam možete u ovom trenutku reći obično su ovi zadnji dani vrlo, vrlo žustri i, i što bi se reklo ovaj Uh, oni, oni uh, su ne, neprospavane noći nas čekaju do trideset jedanosam uh, očekujemo da će biti zaista da će biti ovaj, uh, nekoliko izlaza uh, mi sad u ovom trenutku ono što vas vjerojatno sve zanima to je sventino koji e, ima konkretnu ponudu, ali još uvijek nismo završili posao bez obzira što sam čuo da su službeno na Genkovim stranicama objavili, još uvijek posao nije završen i ono što mi radimo, imamo tri ponude za njega, tražimo rješenje koje je najbolje za klub i za njega samog. Ja se nadam da ćemo u narednim danima uspjeti završiti tu priču. Ono što želim naglasiti da ne rasprodajemo momčad, da nastavljamo borbu u hrvatskoj nogometnoj ligi i na području kupa. Tako da ovaj, očekujemo i jedan do dva dolaska u klub, a što se tiče samih odlazaka, ovisi će sad kroz ovih dan dva da li će biti još koji odlazak osim Tina. Izvolite, dalje plado uh, moje pitanje glasi kratko i jednostavno, evo rekli ste stop prvi dan u klubu, pa kako kad napravite kratku analizu rezime ovaj, ovog što je do sada učinjeno u prvenstvu trenera Pušnika i ovoga što je učinjeno u Europi, četiri pobjede, remi, poraz, je li to ono što vas zadovoljava ili ispod, iznad kriterija? Po prirodi sam uvijek čovjek koji teži više i bolje, ali jedino kad se osvrnete na način da tražite propuste da bi napredovali ili da bi tražili bolje, uvijek možete gledati, kažu, statistiku sa dvije strane, iz pozitivne i iz negativne. Ovo što negativno gledamo, gledamo iz razloga da bi popravili i da bi bili bolji. Ne možemo biti u potpunosti nezadovoljni, ali naravno da moramo težiti puno bolje tko još osim njega konkretno? Jeste to mislili na Zorana Nižića ili imate još neke ponude? Možete li precizirati? Ovako, postoje ponude za neke igrače koje smo odbili, konkretno za Vlašića. To je samo nastavak na ovo što sam rekao da ne želimo rasprodati ekipu, da govori se o Nižiću, da govori se o Kaliniću, da li ćemo ih prodati, kažem isto koji kod Tina vidjet ćemo koliko će biti ponude kvalitetne, dobre, unosne, da li će, da li će se to uklapati u naš, našu dalju strategiju. Bilo je jučer pisanja o dolasku stopera prenge, koliko u tome ima istine? E, osobno nisam uključen apsolutno u sve pregovore, tako da konkretno prezime koje spominjete meni nije poznato, ali zaista puno prezimena vrtimo i puno prezimena baratamo, možda je to pravo pitanje za sportskog direktora. Blaž. E, koji je hajduko rezultatski cilj do kraja sezone, znači ako nam možete reći preostali su prvenstvo i kup, znači što je cilj do kraja sezone. Jučer smo, sinoj smo o tome razgovarali i stoji na ploči tablica odnosno raspored do kraja prvenstva ja sam rekao da moramo sve do kraja pobijediti malo će vas to možda sad nasmijati ali sigurno niti jednu utakmicu nećemo izaći da ne želimo pobijediti to je ono što sam prvi dan rekao to govorim stoti dan i to ću reći dokle god sam ovdje svaku utakmicu moramo željeti pobijediti tko god nam s druge strane bio protivnik Blaž. Ima li neki minimalni cilj? Je li to najmanja plasman u Europu? Apsolutno, znači to su naši nekakvi minimalni, minimalni uvjeti. Znači mi želimo, kao što sam rekao, osvojiti kup u prvenstvu. Moramo biti svjesni snage naših protivnika, ali to ne umanjuje našu želju da ih pobjedimo i da budemo bolji od njih. Predsjedniče, imali prostora u budžetu kluba za raskide ugovora s nekim igračima koji ne zadovoljavaju trenutne ambicije Hajduka, odnosno ono što e, trener od njih očekuje? Upravo je to ono što pokušavamo izbjeći da idemo na nekakve ra financijske raskide. To su najnepovoljniji mogući raskidi gdje igrači koji ne zadovoljavaju kriterije, gdje bi ih morali isplatiti. E, možda ćemo o tome razmišljati i za 31.8., a sada u ovom trenutku pokušavamo sve e, igrače koji ne zadovoljavaju e, naći nekako kompromisno rješenje ili da oni nađu svoje sredine u kojima će igrati e, uz naravno izlazne transfere. Koliko će to biti realno u ovih zadnjih par dana, vidjet ćemo. Frane? E, što je sa sponzorima, već ste sto dana tu rekli ste i sami, ali nije se ništa konkretno tu pomaklo nije se pomaklo, ali i dalje se intenzivno radi. Znam da vas taj odgovor neće i ne može zadovoljiti. Nemamo još uvijek e, sponzora kao što svi znate, ali na tome dalje intenzivno radimo. Lado? Pa evo, nešto opuštenije. Kako ste se vi onda ko slavonac etiketirani našli nakon sto dana na vrućoj stolici predsjednika Hajduka? Već je bilo tih pitanja, ne vidim tu nekakav problem, razliku. <clears throat> osjećam se ugodno u Splitu, zaista mi je lijepo, ne vidim nekakav problem to što sam slavonac, ovdje mislim da bi se svako mogao snaći ovdje, ali ovdje ugodno i lijepo. Slavene? Ja bi se vratio na prelazni rok, rekli ste da Vlašiću niste dopustili da ode ili ste odbili ponudu, znači li to da on definitivno nije na prodaju? rekao sam da je sve, svi svi su na prodaju ako je, ako je kvalitetna cijena ovaj, u pitanju odnosno ako je pozamašan transfer ispred nas koji bi, koji bi mogao stvoriti dalju perspektivu i alternativu da ne oslabimo momčadu